U vremenu kad su djeca sve više online, pitamo se svi nekako kako ih vratiti offline, zato ja danas u studiju imam dva zaista posebna gosta. Oni su Ponos Hrvatske, dobili su nagradu Ponos Hrvatske. Braća Danijel i Boris Bursač. Za početak, dobar dan, dobrodošli. Hvala ti na pozivu. Kako ste? Pa okej. Nisam ih predstavila, jedan je liječnik, ginekolog, ali i trener, a Boris je trener, u principu mogu reći da si cijeli svoj život posvetio profesionalni sportu, je li tako? Tako je, da. A uz to sam i magistar ekonomije, završio sam ekonomski fakultet u Zagrebu. Svaka čast. Koliko je vama ta povezanost pomogla recimo u tom sportu? Kako ste krenuli? Ko će prvi? Evo, stari imaju priliku. Pa ja sam prvi bio taj koji je počeo trenirati zapravo. Počeo sam trenirati dosta kasno. Mi smo iz jednog manjeg grada gdje nije bilo baš previše izbora sporta što možeš trenirati. Tek onda je bio jedan od dinamičnijih sportova, to se meni sviđalo. I onda vrlo brzo nakon toga sam doveo njega. Znači, jedan je imao apsolutne sve savršene karakteristike za taj sport, a to je bio on i netko se morao truditi, a to sam bio ja. Znači, podijelili ste Podijelili smo se, tako se uvijek dijelimo. I trenirali smo u tom klubu. Jedan i drugi smo ostvarivali poprilično dobre rezultate za to vrijeme. Jedan i drugi smo dogovorili do nekih reprezentacija svoje selekcije. I nakon toga sam najprije ja otišao na studiju u Zagreb, nakon toga je došao i on i nismo stali. Mislim, stali smo sa aktivnim vježbanjem, zato jer jednostavno moj fakultet nije dozvoljavao da treniraš 2 ili 3 puta dnevno u sve vježbe, seminare, predavanja, boravke u bolnici. A onda na nekakvoj 4. godini sam se opet odlučio pa sam ušao u jedan drugi klub gdje je, eto, nažalost, sada pokojni predsjednik tog kluba me zamolio da dođem voditi treninge u taj klub i to je taj danas klub koji mi vodimo u Zagrebu. I kako to izgleda, Boris, danas? Pa evo, od ovih početaka, kao što je Danijel rekao, kada je u tom klubu bilo 10-ak djece, mi smo sada na ukupno 300 aktivnih članova koji treniraju na 5 lokacija. Radimo sa svim dobnim skupinama. Evo, kao što je Danijel spomenuo, kada je on počeo trenirati, to je bilo možda onako, ajmo reći, kasno, 4. i 5. razred, a ja sam jedva čekao da ja dođem do tog dobnog uzrasta da ja počnem trenirati. To u to vrijeme je bilo krenut ćeš trenirati sport kada kreneš u 1. razred. Sada s vremenom se to pomaknulo da djeca se sve ranije uključuju u sport, tako da već imamo nekakve grupe malaca i vrtićanaca gdje djeca u današnje vrijeme od 3 do 4 godine kreću polako se uvoditi u sport. Imamo sve dobne skupine i sve discipline taekwondoa treniraju se u našem klubu. Jel primijetite recimo kod djece, mi često pričamo o tim mobitelima, koliko su djeca na mobitelu, da su generacije što ide iz godine u godinu malo drugčije. U smislu da ih ti mobiteli ili su vaša djeca koja treniraju posvećena samo sportu? Pa nisu posvećena samo sportu, a ono što možemo primijetiti svake godine da su djeca apsolutno drugačija. Kod nas vrijedi jedno pravilo, recimo kad se ide na pripreme, da se onda na pripremama nema mobitel u sebe. Mobiteli su spremljeni kod trenera, znači ti svaki dan navečer kad se legneš u sobu, za to vrijeme odmora imaš pravo na sat i po vremena korištenja mobitela. I tu smo već bili primijetili da neka djeca, i to jako mala djeca, imaju problem sa odvojenosti od mobitela. Gdje, kako su mi objasnili ovi moji stariji klinci koji su nekakvi juniori, seniori, on je youtuber. Youtuber ima 5 godina, ja ne znam što to znači zapravo, gdje onda oni dobivaju te sve nekakve krize, gdje moramo zvati roditelje, gdje pokušamo razgovarati s njima da taj mobitel... Stvarno? Apsolutno da. Kriza šta? U smislu ne može bez mobitela? Da, ne može bez mobitela, ili... da plače, da traži taj mobitel, da je nešto što mu je to nužno potrebno. A u konačnici te pripreme su i koncipirane na način da oni imaju 3 ili 4 treninga dnevno, da imaju nekakve aktivnosti, da imaju... Stalno im se dovodi nekakva druga aktivnost, ne znam, jedne godine su išli u ronilački klub, pa im se organizira da imaju veslanje po rijeci, pa nekakve druge aktivnosti, slikanje, fotografiranje, bilo što drugo, samo da maknemo pažnju upravo sa tog problema mobitela, jer ja mislim da problem mobitela je veliki problem. Jer oni svi prvo kad izađu iz dvorane idu u slačionicu, naročito moj dojam ovi manji, oni prvo uhvate za mobitel i idu gledati mobitel. Ovi stariji koje ti već si malo uspio profilirati da im je mentalni sklop recimo drugačiji, nije to toliko jako izraženo, ali meni je totalno kriva situacija i sve mi to uvrnuto kad dođem na natjecanje, njih 5 sjedi u prvom redu i svako gleda u svoj mobitel. Kad sam ja išao na natjecanje nekad davno, znači upoznao sam klinici iz drugih klubova, bez obzira što smo se mi tukli u tom borilištu, ali ne znam, jedan drugoga smo zagrijavali, držali smo se fokusere i to je sve nešto što je stvaralo ta prijateljstva koje i danas traju. Ovdje mislim da imamo veliki problem s tim, jer prijateljstva nema, znači imaš sve nekakve virtualne stvari koje meni nisu jasne.
ali isto tako i taj odnos prema toj djeci se promijenio. Nekad davno su treneri imali puno veću, ja bih rekao, autonomiju i donošenja odluka i mogućnosti ispravljanja nekakvih situacija koje nisu ispravne, za razliku od danas gdje je to dosta onako osjetljivo. Kako je to izgledalo kad ste vi bili mali? Nije bilo mobitela, znam jer nije bilo ni kad sam ja bila mala mobitela, ste se vi isto igrali. Mislim, sad kad gledaš recimo tu generaciju koja je tu recimo sportsku generaciju, ne znam, ili svoju djecu, koliko je to u stvari sve, mislim, sve drugčije? Sve je drugačije. Na primjer, mi smo govorili za to da odeš ranije na trening, upravo iz razloga da se malo poigraš prije nego uđemo u sportsku dvoranu. A nadovezao bi se i na Danijela. Ja sam često sudionik tih priprema, radim djeci program kao što je on spomenuo u slobodno vrijeme. Kako to izgleda, te pripreme? Znači, pripreme su koncipirane, traju 7 do 10 dana. Koncipirane su na način da djeca imaju 3 treninga dnevno. Znači, trening ujutro trčanja, kondicija, imamo trening snage i trening tekvandoa tokom dana. A u ovo slobodno vrijeme, s obzirom da smo često išli u Dugu Resu, tamo je rijeka Mrežnica, onda idu na gradsko kupalište, a imamo jako dobru suradnju i sa udrugama s tog područja. Tako da djeca idu u planinarski dom, tamo pozovemo Gorsku službu spašavanja, koja im onda dođe sa psima tragačima i govore na koji način psi tragači utreniraju se za taj njihov, ajmo reći, posao. Dolaze ronioci koji im floru, faunu rijeke Mrežnice prezentiraju i sve predmete koje su izronili, gdje imaju priliku vidjeti od sunčanih naočala, mobitela do oružja koje je ostalo iz Domovinskog rata na tim rijekama oko Karlovca gdje je bila ta neka prva crta. I onda ja imam priliku napraviti zadnji dan prije nego djeca idu u vlak i povratak za Zagreb i evaluaciju. I pitam ih što vam se na pripremama svidjelo, što vam se nije svidjelo, da znamo promijeniti za iduću godinu. Svi kažu da im je smještaj bio odličan, da im je hrana bila odlična, da treninzi nisu bili preteški, ali da jedino što bi promijenili, fali im taj mobitel. Kao što je Dan je rekao, neki su gameri, neki su youtuberi i jednostavno oni meni dođu sa idejom, treneru, vi ste meni danas dali sat vremena mobitel, ali meni i mama i tata kroz aplikaciju to ograniče na 2 sata. Meni fali tih sat vremena da ja napravim u igrici sve što je potrebno, jer ovi suprotnog tima su mi zapalili selo, uzeli su mi utvrdu. Tako da, ono što je Daniel spomenuo, taj nekako duh zajedništva nestaje. Znači, oni 3 su u sobi, ja kad god uđem kod njih, nije to neka društvena igra aktualna ili nešto, nego žele mobitel i da je svako na svom mobitelu. Isto tako i na natjecanju, taj nekako navijački duh i zajedništvo se izgubilo. Oni gledaju borbu, svako snima situaciju neko za sebe koje će kasnije u montaži video objaviti na svom nekom kanalu, Instagramu, Facebooku ili nečem sličnom, a nema onog duha da gore jedan za drugog i da su podrška u sportu. Jel im popustiš onda? Za taj mobitel nema čvrsti smo tu, jako smo čvrsti. I, na primjer, roditelji često koji imaju povjerenje u nas kažu, ako ste vi, Boris, spremni izdržati taj njihovu krizu i plać nakon 2. 3. dana, spremni smo i mi nećemo doći po njega. A oni roditelji koji su nešto slabiji, na primjer, ne znam, na 30 klinaca, 1 ili 2 klinca nakon 3-4 dana odustanu i idu kući. A baš sam to htjela pitati, kakva je suradnja s roditeljima? Jel oni uvažavaju te vaše sugestije u smislu mi stvarno mislimo da ne bi bilo dobro više od 2 sata biti na mobitelu, ili ima onih roditelja koji pa dajte mu ovo. Vrlo individualno. Ne znam. Vrlo individualno ako i u svemu. Znači, u mom poslu ćeš imati pacijenta s kojima možeš lakše uspostaviti kontakt i prenijeti nekakvu informaciju i teže. Tako i ovdje ista stvar. Znači, ne možemo mi nešto nametnuti. Mi možemo reći svoje iskustvo, mi možemo ponuditi svoje znanje, a sad netko tko može prihvatiti i ne mora. Tako da imamo svašta, ovo što je rekao Boris. Znači, neki će zbilja doći po svoje dijete na prvi plač i odvest će ga kući, ali to on kao ne smije plakat. Mislim da svime time ne radimo dobro. Zato jer mi jesmo individualni sport, ali taj momčarski duh jednostavno ti pomaže i u ostvarivanju rezultata i daje djeci veće samopouzdanje. Ako može i taj prijatelj, mogu i ja. I taj cijeli dio, znači što je on rekao, da, mi smo odlazili od kuće, trening je bio u 7, ali mi smo odlazili u 6:00, a trebalo nam je 4 minute do dvorane, ili bi ostatak vremena igrali nogomet ispred dvorane dok ne bi trener došao i družili se međusobno svi oni koji smo bili u dvorani. I ta prijateljstva i danas su aktualna, bez obzira što smo promijenili gradove, države, kontinente, i dalje jedno čekamo priliku da se nađemo na nekom okupljanju, na primjer crnih pojaseva ili nečeg, i podijelimo ta iskustva koje imamo iz djetinjstva. A kako ste se odlučili baš za tekvando? Rekao si da je to bilo dok ste bili mlađi, da ste bili u gradu kojim nije... U biti u kojem gradu? Duga Resa. Bio izbor pa stolni tenis. Pa da spomenemo Dugu Resu, onda... Imao si izbor ili sportova koji su radili nekakve rezultate, koji su nešto značili, ili si imao stolni tenis, po čemu je Duga Resa tradicionalno poznata. Antun Pova Stipančić
Ivaniće iz Duge Rese dolazi, koji je sa Šurbekom osvajao svjetske medalje. Jako poznati je to klub i u Hrvatskoj, Europi i svijetu. A drugi, ajmo reći nekako kolektiv koji je bio dosta jak u to vrijeme, je Taekwondo. I tu su nam nekako uzori bili i ta prva generacija taekwondoaša iz Duge Rese koji su na početku rata svi otišli u specijalne vojne postrojbe i to. I onda je nama to ko klincima bilo dojmljivo vidjeti njih kad dolaze sa terena u vojnim vozilima, svi su bili onako jaki, moćni. To je tako da smo imali vrlo dobru postavu mušku u to vrijeme gdje smo konkurirali najjačim klubovima u Hrvatskoj, kao što je u Zagrebu bio Metalac, koji je imao već tada nekako piramidu rada gdje su radili po manjim sredinama u Zagrebu, na primjer Kustošija, Cankarica i to, i najbolji su radili gore na Šalati. Mi smo, ajmo reći, bili al pari sa ti dečkima koji su trenirali na Šalati i bili kroz selekciju izabrani za svoj klub. Je li to bilo onda, mislim, možemo reći da je to bilo onda popularno u vaše vrijeme? Ili nije baš previše djece bilo u Dugoj Resi koji su se odlučili za tada? Pa mislim, nekako mi se čini, ne znam, recimo sad gledam, svi nekako su ludi za nogometom. Taj nogomet je uvijek je to bilo tako. Uvijek je na to prvom bilo mjestu. Ono mi je uvijek čudno kad neko odabere nešto, mislim čudno, u smislu neki sport. A mislim, uvijek je to bilo tako da je nogomet bio na prvom mjestu, ali u to vrijeme kad smo mi trenirali Taekwondo klub Duga Resa, recimo bio ekipni prvak države. I naravno da onda takve stvari čuješ da ljudi pričaju i da tamo ima 5-6 prvaka države. Osim toga, bili su vrlo popularni tada filmovi kojima se pokazivale neke borilačke vještine, pa netko tko ima afinitete, onda je otišao vidjeti tamo koji skaču, razbijaju daske kao nešto, rade kao u tim filmovima. Ja osobno sam najprije trenirao stolni tenis, to mi je bilo premalo dinamično i nakon toga sam otišao na Taekwondo i na njemu sam se zadržao skroz do danas. Tako da, mislim da u manjim sredinama je lakše kupiti fokus djeteta. Znači, nije da ima toliko baš previše mogućnosti. U velikoj sredini ti doslovce svaki ulaz do ulaza mu daje mogućnost za nešto drugo. A s druge strane, mislim da su i roditelji u manjim sredinama malo drugačije. Ja sam imao krize sa svim tim i sportom i tako dalje, gdje je moja mama odigrala ranu ulogu. Znači, ja kad bio htio odustati, ići na nešto drugo, onda rekla, krenuo si, završi. U njezinoj glavi je bilo to krenuo si, završi, znači krenuo si, sad izvoli doći do tog crnog pojasa i onda nema govora o odustajanju. To... Baš sam to htjela pitati kod roditelja. Recimo, često se dogodi situacija da djeca u nekoj fazi života odustanu ili im se ne daju. Je li vam puta žao kada vidite neko dijete koje je stvarno misli da ima super, ali on kaže jednostavno ne da mi se više to, ja bi, ne znam, tenis ili nešto. Na temelju svog Kako onda ga nagovoriš? Da, na temelju trenerskog dugogodišnjeg iskustva zaista bude ti jako žao zato što vidiš potencijal tog djeteta. Bilo u fizionomiji, bilo čemu drugom, u trudu, radu, zalaganju do tog trenutka kada je ono odlučilo odustati. Ali jednostavno ne možeš ti sada nekoga na silu vratiti u sport. Ono što se nama često događa da dijete ode na neki drugi sport i onda nas moli za povratak natrag jer se nije našao u tom nekom drugom sportu. Jednostavno mi smo mu bili zaista posvećeni jer smo vidjeli potencijal tog djeteta i zna nam se dogoditi da nam se djeca vraćaju. Isto tako djece koje treniraju Taekwondo, s obzirom da je sport u kojem se ravnomjerno, ajmo reći, razvija i koordinacija, i snaga, i agilnost. To je sport zaista gdje ona jednadžba svih tih motoričkih sposobnosti otprilike je podjednako je zastupljena svaka od njih. Kada ta djeca naša odu u neki drugi sport, bilo da je to tenis, nogomet ili nešto slično, uvijek treneri nam daju kuglanje, bilo koji sport zaista, dobivamo povratnu informaciju od roditelja, to jest zapravo ti novi treneri iz novog sporta su im rekli čime se to dijete prije bavilo jer ima savršenu motoriku. Tako da Taekwondo kao borilački sport je stvarno najbolja baza ako će dijete jednog dana se usmjeriti u nekom drugom sportu. Evo i od Gorana Ivaniševića, sin. On je godinama trenirao dok je bio mlađih dobnih uzrasta, je trenirao Taekwondo i Goran ga je vodio kod mene na treninge. Stvarno, i kakav je bio? Bolje je u tenisu. Bolje je u tenisu. Bolje u tenisu. Ali dobro, tenis ima sad super rezultate. Da, ima tu neku genetiku i vidim da ima jako dobre rezultate, ali meni je bilo čast da imam povjerenje, znači od jednog tako proslavljenog hrvatskog sportaša, da dovodim i svoje dijete na trening, ima povjerenje u moj rad. Apsolutno. Ispravite me ako griješim, ali čini mi se da su djevojke bolje u tom sportu od... Zašto? Pa, mislim da je to općenito u našoj kulturi je tako, znači, kroz povijest gledano u Taekwondo u Hrvatskoj sve velike i značajne rezultate, ne sve, ali većinu značajnih rezultata su ostvarile upravo žene. Znači, uključujući zlatnu olimpijsku medalju, ona je upravo rezultat
žene u Hrvatskoj, nije baš muških. I većina tih medalja, koje su, recimo olimpijskih, su osvojile opet žene. A kako to? Je li to zbog fizionomije tijela? Zbog čega Jedan od razloga, ali znaš ono, kad ti nešto radiš, onda se s godinama isprofiliraš da si u nečem bolji. A onda i automatski time, čime si bolji u nečemu, ti dobivaš i, spomenula si taj nogomet. Ja kroz šalu kažem, znači tko dođe na tekvando? Na tekvando dođe onaj ko se nije upisao na nogomet, rukomet, košarku i sve ove profilirane sportove koji su medijski jako popularni i popraćeni, onda dođu ovdje. Tekvando je to malo drugačije. Znači ne odu žene prvo na sve te sportove, nego onda ove koje su zbilja dobre, upišu se negdje, isprofiliraju se s vremenom i rade kvalitetan rezultat. Sad me zanima još jedna stvar. Boris, možda mi ti tu možeš. Nekako šta znam, evo, moj sin recimo trenira karate. Ja sam prije nego što sam njega upisala na karate, uvijek sam mislila da su to neki sportovi koji su grubi, koji dok mi nisu ljudi odgovorili i rekli da u stvari, zašto je to to je dobro za djecu, jel tako, koji su možda malo ili sramežljivi, ili što u principu dijete nauči sa sportovima poput karatea, tekvandoa i tih borilačkih sportova? Tekvando je borilačka vještina, znači i to kao vještina učite nekakvoj samokontroli. Također učite i samopouzdanju. Ja kroz svoj dugogodišnji rad sa djecom kažem roditeljima, gledajte, oni kad imaju ispit za pojas, to je njima priprema za ispite kroz život. Bilo da je to ispit u školi, bilo da je to ispit kasnije na fakultetu. Oni na taj način svladavaju nekakve stresne situacije koje ih kasnije očekuju. Svaki taj ispit za bijeli, žuti, zeleni, te učeničke pojaseve, njihova je priprema. Također, tekvando kao borilački sport, on te uči samoobrani. Znači, to nije sport koji te uči napadu, nego jednostavno da svoje vještine, ručne i nožne tehnike i samoobrane primjeniš isključivo u krajnjoj nuždi. Tako da mi imamo naše tekvandoaše koji kažu treneru izbila je neka frka za vikend, svi moji prijatelji koji treniraju druge sportove su se potukli, jedini ja nisam. Što je zaista za pohvalu onda da tako jedno dijete koje ima znanje i može onesposobiti protivnika s druge strane, odluči kroz samu kontrolu ne uključiti se u borbu na ulici. A nekad kod da se ističe, recimo kad se dogodi nešto, ne znam, neko pretuče, neko, mi smo imali par slučajeva u RTL Danasu, on se spominje, ima crni pojas. Nekako kod da, kako bi rekla, kao da se ističe, treba se njega bojati jer ne znam, ima crni pojas, ima... Koliko često, rekao je Boris u stvari da ti ljudi baš i ne koriste u stvari u normalnom životu, ne uliču. Ne sad, ne znam, crveno semaforu pa idem nekog iz udara zato što ne znam je prešao preko... Ali sigurno je zanimljivi prilog ako spomeniš još da ima crni pojas u nečemu. Znači onda apostrofiraš da zna udariti za razliku od ovih drugih. Ovi drugi tamo samo bacaju ruke i noge, a ovaj zna gdje i kad treba udariti. To je vrlo rijetke situacije i naravno da što bi rekao stari narod, u svakom žitu ima kukolja. Tako i ovdje ne možeš ti apsolutno garantirati za nešto, ali ako gledamo generalno ovo što je rekao Boris, samopouzdanje, samokontrola, poštovanje svog protivnika, vrlo je teško biti u borilačkim sportovima 1 na 1. Ja to karikiram pa onda kažem kroz šalu, ti u nekom sportu gdje je momčadski sport, kad trojica krenu trčati na tebe, imaš loptu, bacit ćeš je negdje, ili će neko uloviti ili će otići u aut. A ovdje kad si unutra u ringu s nekim, ti si 1 na 1, nemaš ti baš kuda pobjeći. I nije ideja da pobjegneš, nego da se suprotstaviš tome nekome i mislim da to dugoročno u stvari razvija jake individue. Znači osobe koje imaju strašnu moć samokontrole, koje imaju dobru koncentraciju, koje se mogu usredotočiti i dugoročno ako gledamo ljude koji su u društvu pozicionirani nekim tim visokim pozicijama, dosta njih je treniralo te individualne sportove. A ja osobno mislim da mi je to pomoglo jako da ne odustanu, drugu stvar da imaju tu moć usredotočenja na neki problem i da ne bježe od problema, nego da se suoče s njim i da ga riješe. Ne omalovažavam momčarske sportove, ali vidimo ovo kao nekakvu prednost. Ali koliko je to više stres, recimo, baš zato što o tebi ovisi. Ti si taj, recimo, momčarski ako izgubi, nisi ti kriv jedini. Recimo, ne znam, gledam nogomet, rukomet, odbojka, sve ti momčarski sportovi. Svi zajedno kao ekipa su ovdje. Sav nekako stresna pritisak na tebi. Da, mi kažemo i djeci da ne trebaju neki poraz doživjeti kao stres, već kao izazov, zato što možda si izgubio zato što si sporije izvodio neku tehniku.
Već idući tjedan imaš 5 treninga ili više treninga kroz tjedan gdje možeš napraviti nekakve pomake u brzini izvođenja nekog udarca. Ukoliko se natječeš u formama, znači taj udarac možda nije bio na zadovoljavajućem položaju, također možeš to izvježbati i već idući vikend, s obzirom da smo mi sport koji ima svaki vikend turnire, čak i 2 turnira svaki vikend na kojem je preko 500, 600 ili 700 djece na svakom turniru. Kakvi su vam rezultati? Popularni. Pa evo moram reći da su ove godine bilo je prvenstvo Zagreba i Taekwondo klub Čigra u kojem mi radimo, mi smo ekipni prvaci grada Zagreba. Svaka čast. A evo već za mjesec dana naša natjecateljica sad je prošli vikend izborila odlazak na svjetsko prvenstvo u Uzbekistan. Tako da od onog malog kluba koji je Danio spomenuo, njegovim dolaskom na studij od svega 10 članova, sada imamo aktivne članove reprezentacije i ekipne imamo stvarno jako dobre rezultate kroz sve skupine. Također radimo i s ovom skupinom odraslih osoba s invaliditetom koji djeluju unutar Hrvatskog para Taekwondo saveza i postali smo također ekipni prvaci Hrvatske prošli vikend u disciplini paraformi. Bravo, svaka čast. Da. A što bi sugerirali roditeljima koji se ne mogu odlučiti, ne znam, je li to za djecu kojoj djeci bi to, kako bi rekla, preporučili? Ili bilo kome nema tu... Apsolutno svoj djeci. Ograničenje visina, ne znam, kilogrami, godine. Kad je najbolje, recimo, krenuti u čim sport? ranije. Tipa? Znači, zato smo mi uveli ovaj cijeli program gdje imamo tu djecu od 3,5-4 godine, gdje im u stvari kroz nekakvu igraonicu s njima slodavamo osnovne elemente, tek polako s vremenom nadograđujemo elemente Taekwondoa da bi imali čim uspješnije i bolje natjecatelje, dugoročno gledano. Ali nije poanta nekoga napraviti samo natjecatelje u Taekwondou, nego kroz sve te vježbe koje mi koristimo da bi ih pripremili uopće da dođemo do Taekwondoa, ti njih pripremaš i za sve ostale sportove, im daješ bazu. Ono što je rekao Boris, propriocepcija, fina motorika, koordinacija, nešto što je jako, jako potrebno u ovom sportu, jer sport je izrazito dinamičan, brz, traži fleksibilnost, traži taj dobar osjet prostora i svega ostaloga, sve to nešto što ti jako pomaže u bilo kojem drugom sportu. Tako da nema dobnog ograničenja, nema boljeg ili lošeg. Mislim da nema smisla upisivati djecu dok oni ne razumiju ništa. To je nešto što je opet jedna krajnost. I da tu treba postaviti neka jasna pravila. Dobro, ali 3-4 godine ne razumiju. Pa kroz igraonicu razumiju. Znači, ti ćeš to su različiti poligoni. A kako, šta izgleda? Recimo, dođe neko sa djetetom u 3 godine? 3 godine. Složi mu se poligon, znači ljestvice, stupići, gdje radi znači sunožne preskoke, gdje radi da mora u određeni krug točno sunožno skočiti ili sa jednom nogom pa promjena strane. I onda ubacujemo polagano ručnu ili nožnu tehniku. Znači, oni još nemaju izravnu borbu, nego imamo elektroniku gdje im stavimo znači vreće, gdje se bilježi udarac. I onda zadamo im ili tko prije dođe do određenog broja udaraca, gdje se to jasno vidi na televiziji, bilježi se svaki udarac. I onda ovisno o dobi povećava se snaga za koja mora biti za taj udarac. Tako da djecu polako pripremamo za taj natjecateljski sustav, da imaju što manje stresa kod samog nastupa. Jer nije jednostavno djetetu od 5-6 godina nastupiti pred ostalih 600 natjecatelja. Ti kada računaš 600 natjecatelja, to je 1200 roditelja u dvorani. Čekaj, najmlađi kandidati 5 godina, 6? Najmlađi 5-6, evo, prošli vikend smo imali izvrsnu ekipu klinaca od 5-6 godina koji u 20 sekundi naprave nogom 85 udaraca naši iz kluba. U 20 sekundi po 85 do 90 udaraca na elektroničku vreću. Mislim, to znači da oni su, zaista taj rezultat govori nam to da oni i u toj dobi ozbiljno shvaćaju trening i pripremu za natjecanje. Vi možete već sa 5-6 godina u stvari vidjeti je li neko talentiran ili kad u principu vidite baš ili ne znam, vidite za nekoga pa nije baš, ali roditelj inzistira. Ne znam, znam nekad slučajeve gdje roditelji žele da ne znam, dijete im bude tenisača, ima dvije lijeve ruke, ali ima takve situacije u taekwondou. Jako puno. Koji u svim ostalim sportovima, ali mislim da uopće nije primjereno govoriti o talentu ili bilo čemu drugome, jer ti ako želiš dugoročno ostvariti rezultat, taj talent sa 5 ili 6 godina je nešto što je po meni totalno bez veze. Jer ti moraš uz talent stvoriti radnika, jedino to dovodi do toga da na kraju imaš šampiona. Jer ako ti imaš talenta, znamo, to su davno govorili treneri, znači da je 20% talenta, 80% radi. To sam ja osvjedočio se kroz dugi niz godina da svi oni koji su bili uporni, koliko god je bio antitalent, da svojim trudom je ostvario nekakav rezultat koji je njemu bio
u tom trenutku značajan, a svi oni koji su bili najveći talenti da možda nikad nisu došli do toga, zato jer jednostavno se on kroz godine oslanjao samo na taj svoj talent i nije ulagao toliki trud i nije se naučio nositi s tolikim u konačnici naporom koji treba uložiti u nešto, a ti da bi ostvarivao značajne rezultate u bilo čemu, znači nije to nužno sport, ti možeš imati talent i učenja ili sviranja ili bilo čega druga, ako nema popratne vježbe, nema niti dugoročnih kvalitetnih rezultata. Sad ću ja malo našaliti, on je bio apsolutni talent, ja sam bio antitalent. Ali talenta i antitalenta... Moje medalje su bile bolje nego njegove, zato jer sam oslanjao samo na talent. On je gledao kako će svojim dugim nogama, prednjim kretnjim šarmirati žene koje su bile u publici. A ja sam se trudio, jer sam bio svjestan svoje tjelesne neperspektive za taj sport. Ja sam bio mali. Znači ti si dobivao medalje, a on žene? Da, recimo tako nekako. Jedno mi je rekao snimatelj jedan, kojemu je dijete trebalo ići na plivanje, kaže, nervira me što u Zagrebu nema sporta, svi su ti natjecateljski, nema rekreativno. Recimo, želiš upisati dijete, želiš ga jednostavno, što smo pričali na početku, maknuti od mobitela, maknuti s ulice, želiš da jednostavno dijete ima tu neku naviku da trenira ovo. Kako je to kod vas? To su znači one promjene koje sam rekao. Prije je bilo da krećeš na sport kada kreneš u školu. Pa se ta sad nekako dobna granica uključivanja u sport promijenila. Isto tako prije je bilo da kogod trenira mora ići na natjecanje. Zašto bilo u disciplini, na primjer kod nas borbi, bilo u disciplini formi. Sada, unatrag 2-3 godine kako ja pratim te trendove i sve ostalo, ja kažem moramo pokrenuti i grupu u klubu koji će biti rekreativci. Znači djeca koja će redovno pohađati treninge, najmanje 3 puta tjedno, ali isključivo zbog, ajmo reći, zdravlja. Znači nekakva prevencija pretjelosti, druženje, formiranje nekakvih prijateljstava, razvoj fleksibilnosti, agilnosti, koordinacije, sve što smo ranije spomenuli. I mi u našem klubu imamo klince, znači, koji isključivo rekreativno treniraju. To su obično curice koje se nisu našle u nekakvom sportu, možda su počinjale nekakve sportove, ali nisu bile dovoljno dobre, ne znam, da budu u prvom sastavu odbojke ili prvi sastav nekakvog drugog momčadskog sporta. I onda su došli kod nas i rekli, mi imamo 11-12 godina, da li se mi možemo uključiti u rad. Evo, mi imamo 20-ak takvih djevojčica koje 3 puta tjedno do 5 puta treniraju i imamo, ajmo reći, smisao te rekreativne grupe se ostvario. Čekaj, onda one ne idu na natjecanje? Ne idu na natjecanje. One ni ne žele, u stvari. Njima je cilj samo Tako je. A zašto toga nema inače? Začini mi se da nekako svi uvijek su taj natjecateljski. Nije toga ni kod nas bilo i onda jednostavno tu nekakvu potrebu, ja sam primijetio i rekao, moramo dati priliku i takvoj djeci, jer oni ako se ne osjećaju, na primjer ako je njih 20-ak u grupi i 19 ih ide na natjecanje i želi nastupati, ova jedna djevojčica ili dječak ne želi, oni se jednostavno osjećaju da nisu dio tog kolektiva i kažu ja bih se ispisao jer ja ne idem na natjecanja, nemam afinitete za nastupe, a onda smo iz tog razloga napravili i rekreativnu grupu ovoga taekwonda. Super. A jel svjedočite nekad primjeru recimo nekog djeteta koje je upisano kao sramežljivo, kao povučeno dijete, da je, ne znam, nakon 2 godine da baš vidiš da je to je totalno drugi čovjek, da su roditelji jer ja znam puno djece koje su sramežljive, koje su onako malo povučena, pa ih neki sport potpuno ih opusti. A ne samo to da su povučeni i sramežljivi. Imali smo mi kroz godine situacije da su imali djecu koja su recimo tjedan dana prije odlaska na natjecanje povraćala, ležala u krevetu, nisu išla u školu i tako dalje. I onda bi došao uredno za vikend na natjecanje, bio tamo prvi i onda to smo imali cikluse toga svega. Ali s vremenom se, kako oni odrastaju i kako ih ti u stvari, ja bih rekao da ih vodiš kroz život, ujedno bio taj sportski ili njihov osobni život, ti s tim promjenama koje uvodiš kroz treninge i natjecanje i profiliraš i za njihov svakodnevni život. Tako da se oni rješavaju ti svojih problema. Većina njih postaje bolje u školi s vremenom. Imaju problem u školi, djeci im se rugaju radi nečega ili su disleksičari ili ima neki drugi problem. On nauči se nositi sa tim problemom ili to naučio u dvorani, to je naučio u sportu. Znači, bio je tremaš maksimalan, ne jedno. Imali smo mi djece koja nisu funkcionirala tjedan dana, a za vikend bi uredno bila natjecanje, onda opet tjedan dana ne funkcionira i s vremenom odrastu, s vremenom se to smanji. Oni su došli do reprezentacije, oni su došli do svjetskih i europskih prvenstava, oni su se danas profilirali u krasne, mlade, odgovorne ljude koji se znaju nositi sa problemima. Tako da sve to nešto što je svakodnevni dio života, znači svi smo mi različiti, ali mislim da svi mi učimo kroz nešto i samo da treba. Ja to kad pokušavam mlađim trenerima objasniti, onda kažem,
stavi to u nekom svojstvu piramide. Dok su mali, drži ih na uzdama, ne da im da izlaze van toga, ali da im da se kreću, da imaju puno. Kako oni odrastaju, tako će oni sami slaga stvari u glavi i što idu gore više prema vrhu, znači tvoja pomoć će im biti manje potrebna. Imaće nekakvo znanje, imaće iskustvo, sazrijeće i onda to tek postaje dobro i kvalitetno. I ono što je najvažnija stvar, to je da ih naučiš da sve to njihovo znanje oni moraju prenositi dalje. Da ništa ne vrijedi to znanje ako ga zadrže samo za sebe. I to je ono što sam ja ponosan to u klubu, to je da većina naših tih članova, mojih članova starih s kojima sam ja počeo, to je bilo oni 10, su i dan danas u klubu. Nije da se oni i dalje aktivno natječu, ali sve ono što sam ih naučio, recimo to tako, oni danas prenose na drugu mlađu djecu. I mislim da je to jedini onaj pravi stvarna vrijednost svega toga, to je da osiguraš da se to znanje ne propada, nego da se prenosi dalje. I to je ono što je rekao Boris. Zato će igra može rast, zato će igra može upisivati nove članove. Jer imamo široki trenerski kadar, znači sva djeca koja su naši učenici bili dan danas rade kao demonstratori i treneri u klubu na različitim lokacijama i prenose to svoje znanje. Ali ono što bi zaista volio istaknuti, od te naše prve generacije djece koje smo mi smo radili tu na području Kustošije, to su obično bili ili djeca čiji su roditelji bili izbjeglice iz Bosne pa su došli u Zagreb, radili su na nekakvim minimalcima, nisu bili fakultetski obrazovani. Kada smo se nas dvojice neki nasjeli i počeli pričati, iz te naše prve generacije djece, uglavnom svi su završili fakultete. Imamo cure kojima smo mi pisali pismo preporuke i poslali ih na školovanje u srednju školu u Hong Kong. Nakon toga su upisale studij u New Yorku, sada su na doktoratu u San Francisku. Također jedna djevojčica iz te generacije sada je na doktoratu u Francuskoj na otkrivanju lijek za rak debelog crijeva. Časnici su Hrvatske vojske. I u kontaktu ste s njima. Kontaktu i moram priznati da kad slete u Zagreb, prvo dođu u klub. Pozdraviti nas, pozdraviti ekipu i tek onda idu doma. I cijela ta naša prva generacija ili su završili fakultet elektrotehnike ili ekonomije, ostvarili su se zaista i onda svi ti nekako roditelji iz te naše prve generacije kažu nama dvojici, oni su to napravili zahvaljujući vama, jer ste i vi bili nekako i sportski uzor, a i neki uzor za uspjeh u životu. Jer kažem, i nas dvojice dok smo radili s njima, bili smo studenti. Koliko, spomenuje Danijel školu, koliko učitelji imaju razumijevanja? Znam da ta djeca možda nekad moraju izostati sa nastave, pa moraju, ne znam, s obzirom na ta neka natjecanja, ili natjecanja su uglavnom vikendom. Najbolji naši natjecatelji su i najbolji učenici u razredu. Evo, zaista imaju tako posloženo. Ali izostaju s nastave ili? Izostaju. Ova djevojčica koja sada putuje u Uzbekistan, taj boravak tamo je 9 do 10 dana. Ona u tom periodu neće ići u školu, ali ona je učenica Preloga u gimnazije gdje sudjeluje na svim mogućim natjecanjima u školi iz različitih predmeta i ostvaruje ne samo sportske rezultate, nego i na rezultate na tim natjecanjima iz različitih predmeta u školi. Znači, to je dosta jednostavno zapravo. Ti njega kad naučiš ga toj samokontroli, toj disciplini koju mora primijeniti u ovom sportu ili toj koncentraciji, ti ako izgubiš u bilo kojem borilačkom sportu koncentraciju, ti si dobio po glavi. Ako to preneseš u stvarni svakodnevni život, onda će on se razviti takve radne navike da će on znati kad dođe iz škole, da će on tih sat i po vremena učiti, bit će maksimalno koncentriran. Zašto? Zato onda ima 2 sata treninga. Onda će i doći sa tog treninga, onda će nastaviti dalje nešto učiti ili raditi. I zašto? Zato on zna da za vikend nema vremena, jer on za vikend je negdje na natjecanju ili na putu. I onda on mora to sve napraviti, stići kroz... I onda to je dosta jednostavno. Znači, samo razviješ navike. Čovjek koji ima navike, koji funkcionira, što kažem, kao vojnik po rasporedu, onda je njemu i puno lakše to. Znači, nego neko ko ima nekakvo svoje vrijeme, pa mislim nešto sada, pa imam vremena kasnije, pa imam vremena sutra. Na kraju stvari nikad, dođeš uvijek na onaj zadnji dio, pa ili ne napraviš ili napraviš loše. Pa i sami roditelji te djece se čude koliko su oni zapravo odgovorni i prema školi i prema treningu, jer kaže mi s njima ništa ne radimo, a ostvaruje vrhunski rezultati u sportu. Na svim poljima. Na svim poljima, da. A šta bi ti rekao roditeljima koji se boje tih borilačkih sportova? Pa nema razloga za strah. Zaista, koji god segment da gledate, količina ozljeda
na samom natjecanju je izuzetno mala. Neki drugi sportovi su puno agresivni, na primjer rukomete ili takvih sportova. Mi smo sport koji ima apsolutno zaštitnu opremu. Znači, u mlađim dobnim skupinama imate kacigu, kaciga ima vizir, znači direktni udarac u glavu nije moguć i zabranjen je u mlađim dobnim skupinama. Nekako imam osjećaj da se roditelji boje toga kao joj, dijete će mi se naučiti tući. Pa ja bih rekao recimo, da ta maloljetničko nasilje u školama i sve, pa onda neki možda se boje toga. Pa ja bih rekao da je to dobro da se nauči tuć u današnje vrijeme zbog zaštite sebe. Znači, oni koji ne treniraju ništa, ti su danas nekakvi agresivci, izvor nekakvog bullinga i svega ostalo. Ona djeca koje treniraju, ja i kažem jednostavno da u krajnjoj nuždi neka i primijene svoje znanje koje imaju u taekwondou, da nemaju nekakve psihičke kasnije poteškoće koje moraju rješavati van školskog sustava, kroz nekakve terapije ili nešto slično. Jer vidimo da je danas sve prisutnije da možda ti neko dijete maltretira koje nema veze sa sportom, pojedinac neki, i tako da po meni danas djeca i trebaju naučiti borilačke vještine. A jesi imao tih situacija? Da je neko u klubu bio maltretiran, da jednostavno neko dijete... Ili se možda čak i ne usude, baš zato što treniraju taekwondo, pa se boje njih napadati? Ne, ta djeca obično, imali smo takvih situacija gdje su oni imali nekako strah od primjene svog znanja. Kao treneru, ako ja ovoga koji me maltretira udarim, hoće li ja onda imati neke posljedice upravo zbog tog svog znanja borilačkih sportova. Ali kažem, mi uvijek i kroz razgovor sa roditeljima i sa djecom uvijek ih nekako naučimo da ukoliko postoji neki problem u bilo kojem dijelu ovoga razvoja i sporta, spomenuli smo ranije kelaže kategorije. Danielu je to područje bliže, osobito u području djevojčica. Neke djevojčice su opterećene, ako pređemo u višu kategoriju, neću ostvarivati više taj rezultat, onda krenu sa nekakvim skidanjem kila koji im onda poremeti taj neki hormonalni njihov ciklus ili sve ostalo. Zaista mi smo kao klub otvoreni uvijek za razgovore i da im na temelju svog dugogodišnjeg iskustva damo neke smjernice za kvalitetan razvoj djece. Bilo da je to u području primjene borilačkih vještina ili ovo područje što sam rekao skidanje kila, pa onda do kasnije velikih zdravstvenih komplikacija. Izvrstan uvod, tamo sam, Daniel, htjela tebe pitati, s obzirom da si izvrstan liječnik, ginekolog. Koliko je u principu iz te tvoje liječničke perspektive važno to kretanje djece? I ovo što je Boris rekao, možemo se onda kasnije osvrnuti na to. Ali prvo me zanima to kretanje. Djeca danas samo sjede zavaljeni u te kauče, rekli smo na taj mobitel, gledaju te televizore. Koliko je važno da se oni kreću? Ajmo ovako to onako laički malo gledati. Znači, ljudsko tijelo nije napravljeno da sjedi. Ljudsko tijelo je napravljeno da se kreće. Ljudsko tijelo je napravljeno da nešto radi i tako dalje. I sad ovaj način života, to je život izobilja, radi u stvari dugoročne probleme. Ne samo nužno tog lokomotornog sustava koji nam je važan, jer mišić koji ne koristiš ne postoji, on je atrofičan. Ako je atrofičan mišić, onda dovodi do oštećenja kostiju, hrskavice, svega ostaloga. Čovjek koji sjedi, koji ne troši tu energiju koju unese, a znamo da danas možeš kupiti svašta, pojesti svašta, sve je dostupno. Nije da moraš uloviti ko nekad davno pa da pojedeš to što uloviš i moraš trčati za tom gazelom da bi je pojeo, nego eto, odeš u trgovinu, kupiš i pojedeš ispred televizije. Apsolutno stvara dugoročne probleme, zato jer ako znamo informacija, pratimo to svaki dan u medijima, da smo mi jedna od najdebljih nacija. Pogotovo djeca, da? Da, znači da li mi imamo tu kulturu bavljenja sportom? Ne baš. I mislim da taj dio treba više educirati roditelje nego samu djecu. Znači, da, neki put je to teško dijete natjerati da se bavi nekom fizičkom aktivnošću, ali mislim da su još uvijek roditelji ti koji bi trebali biti mudriji od svoje djece, pa bi trebali naći način kako da u stvari dijete to krene negdje. Imaš neki trik? Ima svakakvih trikova, ali ono što ljudi, što ja pričam svojim prijateljima, kad imaš dijete, znači u početku ti dijete ne kreće trenirati neki sport zato jer on to voli, nego kreće trenirati taj sport tamo zato jer su mu tamo prijatelji, pa onda tamo se zaljubi u trenericu, pa onda jer mu je trenerica mu je super zgodna i sve ostalo, onda s vremenom krene na natjecanje ili prijateljicu, nebitno, onda krene na natjecanje, onda mu se svi neka curica iz drugog kluba ili dečkić iz drugog kluba, pa onda čekaju da dođe taj vikend ili da idu reprezentaciji skupa i onda s vremenom to postaje nešto što je obaveza i s vremenom oni zavole taj sport kao sport
Jer u početku to nije uopće ni primisao toga svega, nego ideja kao ono, idemo se igrati, idemo kroz igru nešto naučiti, idemo poboljšati. Evo, vidiš kako možeš skočiti tu 10 cm, a tvoj prijatelj Marko skoči 20 cm. Mi smo imali u klubu i te sportske rođendane i onda to vidiš ogromnu razliku, recimo, između dječice koje treniraju kod nas, ima 4 godine, trenira kod nas 2 puta ili 3 puta tjedno, i njegovi prijatelji koji dođu, onda i tamo napraviš sportski rođendan, Marko skoči 1,5 m, a Pero skoči 20 cm. Znači, Da. definitivno to pomaže, znači, jer tijelo pamti. Ti tijelu moraš zadati nekakve zadatke koji će ti dugoročno koristiti. Ne mora to nužno biti da ćeš ti biti fit građe, ali ako će ti pomoći da te ne bole leđa navečer kad dođeš, jer tvoja muskulatura obavlja svoju funkciju, onda to već uspjeh za tebe. Ako ćeš spriječiti da imaš 10 kila više nego što bi trebao imati, to je opet tvoj uspjeh u današnje vrijeme. Tako da, to je sve nešto što u stvari stvaraš navike za ostatak života. Jel bi rekao da je to upravo te kilogrami da su u principu posljedica tog sjedenja pred ekranima i čipsi, znamo kako to ide? Pa da, ali ovo što je Danijel rekao, te navike koje ostaju, ajmo reći, od najmlađih dobnih skupina, kasnije ljudi kada počnu raditi, ostvare se kroz život, jednostavno ostaju navike da oni 3 puta tjedno moraju se baviti nekim sportom. Tako da mi imamo svoje sportaše koji kažu ne stignemo se više baviti tekvandom ili zbog neke ozljede koljene ili nešto slično, ali kaže ostale su mi one navike treninga gdje ja moram otići krug oko Jaruna napraviti, gdje moram biciklirat. Jednostavno to su nekakve stvari koje ti ostanu kao obrazac ponašanja za cijeli život. Zato je važno uključiti se u sport u nekakvoj osnovnoškolskoj dobi, a rekli smo da se ta granica pomaknula i na vrtićku dob, jer evo, meni je vidljivo, na primjer, mi radimo demonstracije tekvandoa kada su upisi u van nastavne aktivnosti u rujnu i kada dođemo u neku školu od 25 do 30 djece i zadamo im nekakve vježbice kroz poligon na tom satu tjelesnog gdje radimo demonstraciju tekvandoa, jasno se vidi da li to dijete se kroz svoju vrtićku dob uključilo već u neki sport. Strašno je vidljiva ta motorika, brza promjena smjera, ajmo reći ta spretnost u odnosu na djecu koja do polaska u školu nisu apsolutno ništa radila po tom pitanju. Puno uvijek se govori o tom mentalnom zdravlju djece. Znamo da nam je mentalno zdravlje djece jako problematično, da tako kažem, da jako puno djece ima problema sa tim mentalnim zdravljem, od pokušaja samoubojstava pa tako dalje. Koliko ta fizička aktivnost je baš važna za... Ti kao liječnik to najbolje znaš koliko je važno u stvari to, pa ne samo za glavu, nego rekao si za tijelo, ali baš ono kad gledamo mentalno zdravlje. Jako je važno, zato, ali opet se vraćam na ovaj tekvando o kojem sad pričamo cijeli dan ovdje. Jednostavno, taj odnos prema tom sportu, to učenje, ta natjecanja, sve ostalo te profilira u stvari kao jednu snažnu osobu koja sebi ne dozvoljava uopće trenutke slabosti na taj način, ja bih to tako nazvao. I naravno da ti kad imaš neki problem u životu i riješiš ga 5 puta zaredom, da je onda tvoje samopouzdanje veće. Onda to mentalno zdravlje je puno kvalitetnije nego ako nisi nikad susreo s nikakvim problemom. Sad, u današnje vrijeme virtualnog tog svijeta, paralelnog svijeta, gdje jednostavno ti si jak borac. Imaš nekoliko života i tako dalje. Da, imaš nekoliko života, imaš vrlo si jak na jeziku i sve ostalo, u stvari u nekakvom fizičkom kontaktu ne postojiš kao takav. Lako je obezvrijediti, omalovažiti nekoga gdje nisi al pari nekome, a opet se vraćamo na te mobitele, na te mreže različite. Ja nisam nikakav ekspert za to, niti ja to znam, ali gledam tu djecu u klubu pa vidim kako se oni ponašaju. Ovi naši koji su zbilja dobri natjecatelji, koji mobitel koriste kao sredstvo komunikacije ili možda za tu i tamo podijeliti nekakvu svoju rezultat negdje, jer to danas je nešto što je uobičajeno. Mislim da su oni s vremenom se profiliraju vrlo, vrlo psihički jake osobe koje se znaju nositi s problemom. Jer ako ti svaki vikend izgubiš borbu i naučiš da je to problem kojeg moraš popraviti, nešto i riješiti, onda dugoročno te tvoje borbe zapravo su ti iskustvo sve ostalo. Onda tvoje mentalno zdravlje nema vremena se baviti sa temama koje su možda apsolutno nebitne, nego ti rješavaš neke stvari koje su važne. Ti gradiš svoje samopouzdanje, ti znaš sam sebi otprilike koliko vrijediš, ne može te netko drugi obezvrijediti sa druge strane koga ni ne poznaš nekakvim komentarom i tako dalje, jer ti znaš da to ne stoji, ti znaš koliko si vremena, truda i svega ostaloga uložio u sebe, znaš na koji način si to realizirao i
kako to u stvari možete isprofilirati jednog dana u nešto što je dobro. Koliko, Boris, recimo takvi loši rezultat kad se dogodi, ne znam, ne dođe medalja, koliko moraš s njima, pa da tako kažem, raditi? Koliko pogodi to djece? Vidiš nekada ih, mislim, pretpostavljam da pogodi kao čovjeka. Na početku njihovog bavljanja natjecateljskim sportom puno više vremena treba uložiti u razgovor s njima. Reći im da zapravo svaki taj turnir je jedna utakmica više u nogama. I da se jednostavno postojimo kvalitetniji sa svakim novim nastupom jer razbijamo tremu od nastupa, tremu od neuspjeha nekakvog ili nešto slično i da jednostavno ustrajnost će dovesti do boljeg rezultata. Tako da mi, kada oni se uvode u natjecateljski sport, nemamo od njih velikih očekivanja u smislu da mora biti prvi ili nešto slično. Često imamo priliku vidjeti da djeca ne ostvare nikakav značajan sportski rezultat u nekakvoj mlađim kadetima i onda briljira u uzrastu juniora. To je znači nekakva srednja škola gdje on je došao na svoj teren, stasao je, fizički je dobro građen u ovom periodu aktivnog bavljanja sporta 5 puta tjedno ili manje. Jednostavno u juniorima se ostvari i počne ostvarivati vrhunski europski i svjetski rezultat. Tako da na tom putu nekako djetetovog uspjeha tu trebaju biti i roditelji koji ga prate na tom putu i treneri koji mu daju podršku. U najranijoj dobi zaista ne treba biti fokus na rezultatu. Taj rezultat, što ja kažem, dijete može i pregoriti da je vrhunski kadet i onda dođe do nekakvog puberteta i kaže ja se više neću baviti ni sportom, ne želim vidjeti ni dvoranu. Pa da, navikne na 3-4 medalje i onda ne dobije 2 puta za redom ništa. Da, cilj mi je biti na kvartu, uz klupicu, s ekipom i ne želim uopće na večer biti u dvorani, a kamoli vikendima izgubiti vrijeme na put i odlazak na natjecanje. Zato ja kažem, roditelji su ti koji prate, a mi dajemo smjernice kvalitetnog razvoja djeteta i ne treba nikakve prevelike očekivanja stavljati pred djecu. Kako su vama bili polazi? Ne smijemo im krasti djetinjstvo, to je ono što je najvažnija stvar. Ta putovanja su nešto što njima kreira uspomene, ta druženja, ta natjecanja. Ne treba ih dovoditi u situaciju da se oni opterećuju, da ta medalja njima predstavlja nešto važno. Uspjeh ili neuspjeh u životu. To je put učenja. Znači ti ako si danas izgubio borbu, izgubio si i sutra borbu, izgubio si je i za 5 dana borbu. Nebitno je pitanje što si ti iz te borbe naučio. Što možemo promijeniti da u nekom drugom trenutku skupimo sve to znanje, ispravimo sve te greške i da onda možemo izmaterializirati nešto što je vrijedno i značajno, nešto što će tebi značiti. Tako da mislim da ima veći problem u tim dobnim grupama sa roditeljima koji prevelika očekivanja stavljaju pred svojim djecom. Meni se isto čini da su roditelji nekako uvijek mora biti prvi i onda vjerojatno to prenesu na dijete koje Pa poanta je da im budemo podrška. Znači, ja mislim da danas, ali mislim to je općenito u našoj naciji, znači mi smo svi izbornici. Ja isto vjerojatno znam sve o nogometu kad igra nogometna reprezentacija, ne znam sam loptu šutnut. Dobro, to je normalno. Da, ali ne treba djeci... Vlastite neke ambicije preko djece. Znači, ne treba očekivati da netko... Kako ste se vi nosili s porazom? Odlično. Naši roditelji nisu nikad bili na natjecanjima. Jel vas to pogodilo? Ja sam trenirala rukomet, davno je to bilo. Nisu mi došli jednom roditelji na trening, ja sam odustala. Mene je to pogodilo. Sad će znat mama, ali dobro navesti. Mislim, da li to šta znam? Moja mama je došla jednom na natjecanje i ja sam osvojio zlatnu medalju, donio sam njoj na tribinu medalju i onda ona nije me baš pljusnula zapravo, ali onako me malo čušnula, rekla da me sram bilo kako mogu tuđe dijete po glavi, da se oko njega neko mučio kao i ona oko mene. Ali mislim da to nije... Čekaj, tu si odustao, ili? Ne, nisam odustao, ja sam dalje nastavio, ali mislim da je to kvalitetno. Mislim da oni su bili uvijek za nas tu. Oni su bili ti koji nisu nikad obstruirali. Sve što smo mi željeli, oni su bili, koliko god je bilo teško možda, jer nisu i radili, oni su nam osigurali i opremu i mogućnost da idemo na natjecanje. Koliko je to skupo? Koliko je to u principu? Danas neki roditelji kažu pa to se košta, ja tu moram djetetu, uz taj mjesečni iznos koji košta, ovisi u kojem klubu koliko šta košta, ali tu treba, jel tako, uložiti? A to ovisi sport je postao sve skuplji. Naprimjer, oprema nije toliko skupa. Oprema koju naši natjecatelji kupe imaju je po 2 godine. Zaista, odnosno na neke druge sportove, to nije skupo. To je razred cijena, ne znam, jedan oklop koji kupiš košta 50 eura, a imaš ga 2 godine. Isto tako kaciga, rukavice, štitnici za ruke i noge. Dosta je
sve postalo skupo ukoliko si ti vrhunski natjecatelj, hvatanje te rang liste na europskoj ili svjetskoj natjecateljskoj sceni, gdje od tebe to zahtijeva da si ti ovaj vikend u Španjolskoj i tamo si skupio određeni broj bodova. Kotizacija, to jest naslov na tom natjecanju od 150 do 200 eura. To sve ne plaćaju natjecatelji, jel da? Već iduće vikend moraš putovati, ne znam, u Belgiju, nakon Belgije, samo govorimo o europskoj razini, ideš u Bosnu, iz Bosne putuješ za Kosovo, u avionu si stalno, generira troškove. Roditelji kao roditelji ne mogu to sami financirati i zato ako si veliki sportski kolektiv jednostavno moraš biti podrška tom djetetu na njegovom putu uspjeha i klub uvijek mora stajati iza takvog djeteta da da mu podršku. Roditelji u sinergiji sa sportskim klubom. Koliko država tu pomaže? Čini mi se da te male sportove, ne govorim da je tekvando... Tekvando nije mali sport. Tekvando je prvi netrofejni pojedinačni sport u Hrvatskoj. Oprosti, molim te. Ne, htjela sam reći nekako i u medijima i svugdje uvijek slušamo nogomet, rukomet i to je to. A ne možemo uspoređivati uopće iznose sredstava. Znači, to je država, naravno da država sudjeluje i Olimpijski odbor sudjeluje i da ta djeca koja ostvare neke rezultate, oni ulaze te razvojne programe i dobiju... Znači, zadovoljni ste s te strane, država dovoljno... Uvijek može bolje. Ali da, definitivno, mislim, ako mi želimo pratiti svjetske trendove, onda moramo i ulagati. Znači, ulaganje ne čini samo to da ti nekome omogućiš da on putuje, nego da mu omogućiš i uvjete koji mu trebaju biti adekvatni za treniranje. To je dvorana koja ima tatami, da ne vježbaš na parketu, da to je u tekvandosi već niz godina kako bi se smanjio utjecaj ljudskog faktora uvedena elektronika. Ta elektronika košta dosta novaca. Znači, mi želimo imitirati u našim dvoranama njima uvjete tih natjecanja na koji oni idu. I sad ako mi želimo njima zbilja imitirati, taj dio onda puno košta. I mislim da tu postoji mjesto gdje bi se recimo moglo još više sudjelovati i država, i grad. Ali ono što bi ja skrenuo pozornost da mi kao tekvando sport zaista smo jako dobro organizirani na razini države. Na primjer, imamo i u gradu Zagrebu Zagrebački tekvando savez koji funkcionira po principu kriterijskih turnira koje odredi upravni odbor Zagrebačkog tekvando saveza. Ako si ti na tim turnirima ostvario najbolji rezultat, ti si dio gradske selekcije i onda ti savez radi refundaciju troškova odlaska na velika natjecanja. Isto tako i Hrvatski tekvando savez organiziran je na način da ima kriterijske turnire po cijeloj Hrvatskoj i ukoliko si na tim kriterijskim turnirima u svojoj kategoriji ostvario najbolji rezultat, dio si nacionalne vrste, to jest reprezentacije i opet ti se snose troškovi odlaska na velika natjecanja. Problem je jedino što često ne bude dovoljno sredstava i, na primjer, imamo 10 muških kategorija, 10 ženskih kategorija za odlazak na svjetsko juniorsko prvenstvo. Savez odluči da sudjeluje u financiranju 5 muških, 5 ženskih, iako su i drugih 5 izborilo svoj nastup za reprezentaciju, ali Savez je odlučio da, ajmo reći, nisu toliko perspektivni u odnosu na konkurenciju na svjetskoj razini i ne žele snositi troškove. Onda mi tu uletimo kao klubovi zajedno sa roditeljima gdje kažemo mi ipak želimo da naš natjecatelj ide na to svjetsko prvenstvo i sami ćemo platiti troškove nastupa na svjetskom prvenstvu. Ono što je mene fasciniralo i oduševilo kod vas je to što trenirate djecu s posebnim potrebama, ne samo djecu nego i naravno odrasle, ali zadržimo fokus na toj djeci. Ko je došao na tu ideju? I kakvi su? Imaju super rezultate, koliko sam uspjela vidjeti. Super su rezultati. Pa meni je pala ta ideja na pamet. Ja sam još za vrijeme studija bio demonstrator na pedijatriji i tamo sam vrlo često stvari imao priliku, bio sam demonstrator na hematologiji i onkologiji i tamo su dosta često bila djeca koja su imala Down sindrom. I onda mi je palo na pamet da u stvari bi mogli koristiti ove vježbe koje smo rekli sada koristimo sa ovim svima u svakodnevnom radu, da bi mogli koristiti s tom djecom da im poboljšamo nekakve njihove fizičke karakteristike. Ne s idejom da će oni osvajati svjetske i europske medalje, jer u to vrijeme nije ni postojao paratekvondo kao sport, nego jednostavno da im poboljšamo nekakve njihove fizičke karakteristike kako bi se lakše snalazili svaki dan. A to je da, ne znam, da ide uzeti ovu čašu, da neće srušiti čašu, nego da je može uzeti, karikiram, ali recimo to je bila ideja. I tako je to onda već sad davno krenuo najprije čigirni let, onda s vremenom se to nadograđivalo, pa smo onda htjeli educirati roditelje za različite teme i tako. I onda se s vremenom u stvari iz toga svega izašao i taj projekt velikih, ja njih zovem veliki, odnosno odrasli ljudi sa tjelesnim intelektualnim teškoćama, to je Na krilima čigre. A taj Na krilima čigre je pak napravio
povijest ne hrvatskog nego svjetskog paratekvandoa, zato jer u toj grupi ljudi treniraju ljudi koji su trostruki svjetski prvaci, europski prvaci, proglašeni su za MVP svjetskih prvenstava. Znači to je zbilja povijest, jer kad je bilo prvo natjecanje, na prvom natjecanju recimo je bilo europskom 30 i nešto natjecatelja, sad na zadnjem svjetskom je bilo 800 i nešto. Znači cijeli svijet se u međuvremenu promijenio, okrenuo se prema tome, ljudi su počeli dobivati priliku, a meni je drago da smo mi bili pioniri koji smo u to vrijeme krenuli, eto iz moje bedaste ideje, nešto što je postalo po meni dobro, nešto što je možda dalo općenito priliku tim ljudima da i drugi osvijeste i da se oni počnu baviti sportom. Mi smo bili jedini klub sad u Hrvatskoj, ima 10-ak i više klubova koji se bavi izričito takvim ljudima. I sad nije stvar samo Hrvatske, nego su se takvi klubovi počeli otvarati u drugim zemljama. Nama su nekoliko godina za redom dolazili studenti iz Amsterdama, s njihovog edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, koji su nas našli na internetu i željeli su doći ovdje da kao uče od nas što mi radimo s tim ljudima. Jer to je zbilja zanimljivo i to je kako dugoročno gledamo, recimo imaš osobu koja ti ne može radi svoje cerebralne paralize prehodati 3 metra, nakon N vremena vježbanja, ona uredno hoda i par kilometara. Prehoda cijeli aerodrom ako idu na velika natjecanja. Sjajno. I to su te neke promjene u njihovom načinu svakodnevnom životu. Neki od njih bi možda danas, s obzirom na svoje fizičke karakteristike i bolest koju imaju, bili vezani za krevet, oni još uvijek aktivno vježbaju. Što su sjajni rezultati. Pa samo to, znači nije sad stvar te medalje. Ok, oni su osvojili medalje, oni su postali vrhunski parasportaši prve, druge, treće kategorije. Sve je to super lijepo, krasno. Oni su pioniri tog sporta, oni će biti zabilježeni u almanasima zauvijek. Ali s druge strane, to što su oni promijenili su svoj život i što su pokrenuli jednu, ja bih rekao, kaskadnu reakciju, da su i drugi počeli viđati da ne treba se bojati takvih ljudi, nego im treba dati priliku samo. Možda nešto što ćemo ja i ti napraviti 100 puta da bi znali izvesti, on će morati napraviti 1.000.000 puta. I nakon 1.000.000 puta neće biti to apsolutno dobro niti kvalitetno, ali će biti puno bolje od onoga što ne bi uopće mogao napraviti. Tako da to je bila ta ideja i onda tako moram je zaživjelo. priznati da ti natjecatelji naši iz paratekvandoa zaista su ustrajni u svom radu i ne propuštaju niti jedan trening. Mi imamo 30 odraslih osoba sa invaliditetom koji su podijeljeni, ajmo reći, u 2 grupe, ovi koji su vrhunski, zaista moraju ostvarivati rezultat na europskoj i svjetskoj sceni, i do ovi koji dolaze na treninge jednostavno zbog druženja, ne mogu svladati na taj način te paraforme da sudjeluju na natjecateljskom dijelu, ali dolaze zbog druženja. Mi imamo 30-ak trenutno njih u klubu koji apsolutno besplatno treniraju. Od strane kluba imaju trenersku podršku, isto tako i opremu i prostor i sve. I ja bih rekao da tu moramo sad i stati. Jednostavno kapaciteti naši su takvi da jednostavno kvalitetno možemo raditi sa tom brojkom koja trenutno u klubu je. Isto tako i izvrsnu suradnju imamo od starta sa udrugom za sindrom Down Zagreb, čiji članovi treniraju kod nas. Jedno vrijeme smo u koroni stali zbog zaštite njihovog zdravlja, onda smo kasnije nastavili, tako da i njihovih uvijek 15 članova uvijek je u našoj dvorani dostupno za treninge. Baš lijepo. Za kraj, zbog svega šta radite, a radite super stvari, dobili ste i nagradu Ponos Hrvatske prije puno godina. Prije 18. Prije koliko godina, da. Kako ste se tada osjećali? Šta vam je to, koliko vam je to značilo, ta nagrada? Ipak kao priznanje za sve ovo što radite, a radite, kao što sam rekla već nekoliko puta, stvarno sjajno. Ja moram priznati da sam zaista u tom trenutku dodjele te nagrade i cijeli taj protokol dodjele nagrade od odlaska u Hrvatski sabor, uručivanje nagrade od strane predsjednice Republike Hrvatske tada, bio sam izrazito ponosan, jer nekako u tom trenutku neko je prepoznao naš rad, trud, zalaganje, one odlaske nakon posla u dvoranu da radiš sa tom bolesnom djecom, organiziraš im božićno kićenje bora, dodjelu nagrada, odlazak na utakmice Medveščaka koji je to vrijeme bio popularan, izlazak sa Dinamovim igračima. Znači uvijek smo se trudili uz samu dvoranu i tekvando u njoj pružiti im i nekakve dodatne stvari, odlazak zajednički u kino, i onda je to neko prepoznao i tvoj trud se nekako, ajmo reći, prepoznao u društvu. Evo, moram priznati, zaista ponos. Danijela, ti još i doktor, pa iz bolnice juriš. Kak stigneš? Kad spavaš? Malo spavam, ali mene osobno veseli sve što ima napredak. Tako da, tko sam ja da kažem ne tim ljudima kad znam koliko to njima znači.
dobro, ja sam spavao sat, 2 manje ili više, to je tak svejedno, ali to što njima znači puno, meni ne treba predstavljati problem. I to je ono što mi je drago da sam uspio preslikati na njega. Tako da on spava malo više od mene, ali se više i trudi, zato jer ima drugačiji oblik posla. A vis-a-vis toga, kad si mi pitala za tu nagradu, znači ja sam imao 2 poziva za tu nagradu. Jedan je, došao sam iz dežurstva i zaspao sam naravno na kauču nakon 24 sata budnosti, onda su me zvali pa su mi rekli da sam dobio, ispalo da je to šala mog prijatelja, jer on saznao ranije da sam ja to dobio, nisam pojma, onda su me nakon 2 dana nazvali opet, ja sam opet bio iz dežurstva i spavao, i on se rekao da recite vi tom prijatelju da me može jednom me zeznut, da me 2 puta neće zeznut. Žena kaže, prosto, ja ne znam tko je taj o kojem vi pričate, vi zbilja ste dobili nagradu, tako da onda sam ja zvao njega da smo dobili nagradu, on je rekao, taj ne pričaju gluposti, ja kažem, ali zbilja zvali su mi to da smo dobili nagradu. I onda smo dobili službeni poziv i onda je to tako išlo, taj sabor i sve to ostalo. Ali ja moram reći, spavaš, malo spavaš, ajde. A malo spavaš. Ali moram istaknuti zaista da ono da razina na kojoj klub danas funkcionira ne bi bila bez našeg cijelog tima. Znači, nas dvojica jesmo to pokrenuli i sa nekakvom velikom energijom pristupili smo razvoju toga svega, ali mi danas u klubu imamo 20-ak mlađih trenera koji apsolutno sudjeluju u provedbi kvalitetnoj svih programa koje imamo u klubu. To su i djeca koje treniraju preko Centra za socijalnu skrb besplatno, kada nam centar pošalje tu djecu, i odrasle osobe s invaliditetom i djeca sa sindromom Down. Ništa od toga ne bi bilo moguće da nemamo vrhunski tim u klubu koji zaista odrađuje sve svoje poslove na top razini. A to se opet vraćamo onda na tu prvu generaciju, ta prva generacija u kojoj si usadio te navike, prenio si im te nekakve poruke koje su im važne za život, to su upravo ti mladi ljudi koji su to sve, oni meni danas kažu, mi tek danas shvaćamo sve ono što si nama pričao. I onda shvatiš da si uspio, zato jer prenio si njima nešto će on prenijeti drugome i to čini tu kvalitetu. Jer čovječanstvo pada onog trenutka kad zaboraviš prenositi genetski materijal i kad zaboraviš prenositi znanje. I to je taj dio zašto mislim da će i dalje ova čigra moći rasti i zašto će ta čigra moći funkcionirati. Ne gledam ja čigru nužno kroz vrhunski rezultat, nego kroz to da si ti nekome omogućio da ima lijepo djetinjstvo, da ima uspomenu, da ga profiliraš u kvalitetnu osobu koja će jednog dana biti vrhunska u svom poslu, jer je to naučio kroz taj sport, da jedino trudom, radom i zalaganjem i rješavanjem problema, ne očajavanjem, nego traženjem i iznalaženjem drugih mogućih rješenja dolazi uspjeh. A mičeš ih s ulice? Apsolutno da. I bave se sportom. I još samo zadnje pitanje, je li vaša djeca treniraju sport? Dobro, tvoje je malo, ali... Moj trenira, da. Isto tekvando? Trenira tekvando i evo sad na zadnjem natjecanju ima 5,5 godina, osvojio je zlatnu medalju. Super, svaka čast. I zaista, za njegovu dobnu skupinu, on ima 5,5 godina, treninzi su ponedjeljkom i srijedom, ali on mene žica da on hoće ići utorkom i četvrtkom, iako motorički, kako je ranije rođen i išli smo na goljak, na vježbice, na goljak, na vježbice i sve dok je bio mlađi. Evo ja primijetim na njegovom primjeru strašan napredak motorike, upravo iz tog razloga što je uporan, želi ići na treninge. Ja ga zaista ne prisiljavam na to. Ja kažem ne moraš ići, odmori se utorak. Ne, on hoće i utorak i četvrtak jer mu tamo idu frendovi iz vrtića koji su kasnije krenuli trenirati, pa su grupa koja nije na toj razini znanja, oni krenu ranije trenirati. Tako da 4 puta tjedno sa mnom u dvorani. Upornost isplati. Dečki, hvala vam puno na gostovanju. Nadam se da smo barem, ako smo neke roditelje privukli tom sportu ili bilo kojem drugom sportu, da maknemo djecu sa ekrana i iz ulice, napravili smo dobro djelo. Bitno da ih maknemo, nije bitan sport, bitno je samo da im usadimo navike. Hvala vam. Hvala tebi. Od potpora poduzećima do ulaganja u digitalnu transformaciju, EU pomaže gospodarstvu da raste i bude konkurentnije.